Pozdrav lažovi! Filip Zupčić je u Adelbodenu nastavio sa sjajnim nastupima u ovogodišnjem svjetskom kupu. Nakon što je na Sljemenu ostvario najbolji rezultat karijere u slalomu osvojivši peto mjesto, Zupčić je u Adelbodenu u veleslalomu doskijao do drugog mjesta. Tako je osvojio novih 80 bodova i trenutačno drži fantastično četvrto mjesto u ukupnom poretku. Do kraja sezone je još jako puno utrka, ali Zupčićev rezultat u brutalnoj konkurenciji je čista senzacija i ništa manje od toga. Inače, baš i ne pratim skijanje i nisam baš kompetentan da bi pričao o tome, tako da danas ću uzeti jedan članak sa portala index.hr i jednostavno ću vam ga pročitati jer smatram da su nakon rukometašica i rukometaša skijaši također zaslužili da i njima posvetimo jedan video. Nakon što je Janica otišla u sportsku mirovinu, a nakon nje i brat Ivica, malo tko u Hrvatskoj mislio da će se rezultati hrvatskih skijaša ikad više pratiti u kontekstu borbe za nekakva postolja ili bodove. Bilo je zlobnih komentara, onih koji su s podsmjehom pratili grčevitu borbu Natka Zrnčića Dima i ostalih hrvatskih skijaša koji se ne prezivaju Kostelić s ultra bogatim europskim i svjetskim reprezentacijama. Danas, par godina kasnije, hrvatsko skijanje ponovo igra važnu ulogu u svjetskom kupu. Filip Zupčić briljira ove sezone, a u slalomu na Sljemenu Hrvatska je imala 4 skijaša u prvih 30, od čega trojicu u prvih 10. Znate koliko ih je Austrija imala u prvih 20? Samo 4. Uvijek nadbrojani, nikad nadjačani. 4 momka startala su na današnjoj utrci i sva četvorica su uzela bodove. Trojica su ostvarila najbolji osobni rezultat u slalomu. Imamo mi još nekoliko skijaša u Hrvatskoj, još možda četvoricu. Šteta što svi oni nisu mogli startati danas. Ali bilo nam je teško skupiti 3 predvozača za utrku. Jedna od njih bila je djevojka. Tako sam ponosan. Napisao je nakon utrke Ivica Kostelić na Facebooku, a ranije je izjavio ovo. Mi smo na Sljemenu imali rezultat kao skijaška velesila. Ta Ivićina izjava mogla se protumačiti kao ishitrena i rečena u afektu, ali je potpuno točna. Naravno da hrvatsko skijanje trenutačno nema rezultate kao njemačko, austrijsko, francusko ili norveško, ali usporedimo li mogućnosti i ulaganje, hrvatsko skijanje je potpuna senzacija. Usporedbe radi, Austrija ima 7200 km skijaških staza, a Hrvatska 30 km, manje nego Slovenci na Krvavcu. Austrija ima 261 žičaru i još 50 u izgradnji, a Hrvatska jednu koju je čekala skoro 20 godina. Budžet Hrvatskog skijaškog saveza je između 2 i 3 milijuna kuna, a Austrija troši 6 milijuna eura samo na slalomaše itd. Kaže, nije slučajno da su u skijanju najbolje tehnološki najrazvijenije zemlje. Ako pogledate malo vrh svjetskog kupa, tu nema Poljske, Bjelorusije, Kazahstana, pa čak ni Rusije. I onda se tu nađe jedna Hrvatska. Svi nam čestitaju. Danas sam bio na žičari s jednim njemačkim trenerom koji mi je iskreno čestitao. Znate, svijet svjetskog kupa je milje u kojem respekt zavrediš kad se dokažeš. Što se više dokazuješ, to je njihov respekt iskreniji. Austrijancima, Švicarcima i Skandinavcima sigurno nije drago kad ih mi pobjeđujemo, ali čim ih prvi put pobjediš, respektiraju te. To je velika stvar, rekao je Ivica Kostelić u jednom intervju. Skijanje se u Hrvatskoj i dalje prati, ali ni blizu kao u vrijeme kad su on i Janica vladali svjetskim kupom. Rezultati hrvatske skijaške reprezentacije su nakon njih ipak slabiji, ali su i dalje vrijedni divljenja. Kaže opet Ivica, ljudi nisu svjesni da je svaki ulazak u top 30 u skijanju vrhunski rezultat, pogotovo ako si iz Hrvatske. Ja sam do prošle godine imao više pobjeda u slalomu u svjetskom kupu od čitave Švicarske od 1966. godine. Ok, oni nisu koncentrirani na slalom, ali da su koncentrirani na bilo što, to je svejedno nevjerojatan podatak. Kad se voziš helikopterom iznad Švicarske i vidiš sve te staze, shvatiš što mi zapravo radimo. Zaboravljamo da je Hrvatska uvijek imala izvrsne skijaše i prije i poslije ere nas Kostelića. U Jugoslaviji je sistem preferirao Slovence i naši se nisu mogli probiti. A kasnije, dok smo skijali Janica i ja, tu su bili Natko Zrnčić Dim, Ana Jelušić, Nika Flajs. Oni su svi imali nevjerojatne rezultate, to su ljudi koji su išli na olimpijske igre. Ja sam siguran da je Zubo trenutačno najbolji veleslalomaš na svijetu, to se odmah vidi.
Danas u Adelbodenu je staza više odgovarala konkurentima, a on ih je opet većinu pobjedio. On se nije pojavio iz vakuma, nego je plod odličnog rada Hrvatskog skijaškog saveza koji je Vedran Pavlek doveo na vrhunsku razinu. Janičinim i mojim odlaskom nestao je dio financijskih mogućnosti, ali nikome ništa nije falilo. Ovi dečki kojima se danas divimo imaju odličnu potporu saveza i rezultati su tu. Što se Zupčića tiče, on je rođeni sportaš, ima vrhunske fizičke predispozicije, atleta je, borben je i njemu je skijanje sve. Njegova tehnička kvaliteta bila je vidljiva još dok je bio dijete, već tad je imao taj kratak zavoj, najkraći od svih. Ja sam rekao da će pomesti konkurenciju kad ga nauči kontrolirati. Iskreno, mislio sam da će i ranije to svladati, ali nekima treba duže da sazru i to je normalno. Još prošle godine je bio nezreo, kao dječak. Sad je miran, koncentriran i ne troši energiju na nepotrebne stvari. Ja svakog od ovih dečki u reprezentaciji volim kao svojeg brata jer znam što prolaze i poznajem ih u dušu. Najradije bih puknuo kao kokica od sreće zbog njih, kaže Ivica. Hrvatska skijaška reprezentacija trenutačno broji 6 seniora od kojih su dvojica ozlijeđeni. Od preostalih su sva četvorica bila u bodovima na Sljemenu. Tu je još i 12 juniora koji zbog FIS-ovih pravila nemaju pravo nastupa na utrkama svjetskog kupa. Kad sam rekao da smo bili kao vele sila na Sljemenu, to sam i mislio. Dakle, imali smo 100% skijaša među bodovima. Čak i da su nam svi ovi juniori nastupili, imali bismo uspješnost od 33%, što je fantastično. Jasno je da to nije standardni rezultat hrvatske reprezentacije i da nemamo u svakoj utrci toliko uspjeha. No svejedno, to su nevjerojatne stvari i ja sam na njih iznimno ponosan, rekao je Ivica i zaključio. Ti dečki su se za Sljeme pripremali na zelenom spustu, a ja sam se tamo pripremao za olimpijske igre. U jednom danu napravio sam 57 rundi na toj maloj stazi. To je smiješno u odnosu na staze konkurenata, ali taj zeleni spust očito proizvodi frajere kao što oranice na terenima u ostatku Hrvatske proizvode Modriće i Rakitiće. Ima tu nešto. Ja sam se uvijek šalio da je zeleni spust kovačnica medalja, ali nekad ne mogu objasniti sam sebi kako uspijevamo i dalje biti bitni u svjetskom kupu. Nema ništa bez rada. Eto lažovi, bio je ovo članak sa portala index.hr kojeg je napisao Stjepan Mati i u njemu smo mogli čuti ponajviše kako razmišlja Ivica Kostelić, pa i ne znam da imamo nekog kompetentnijeg da nam dočara koliko je ovo u stvari veliki uspjeh koji postižu naši skijaši. Želimo im naravno i dalje puno sreće u nastupima i borbi za postolja i medalje, a vi obavezno sada stisnite like, pretplatite se na kanal ako već niste, zapratite nas na Instagramu i ne zaboravite, vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje skijanje nije sve, ali sve je ništa bez skijanja. Do sljedećeg videa uživajte mi lažovi i lijep pozdrav. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, do Dinamo ja ćemo sve platiti. Let's go.